Bridge je u Vukovarsko-srijemskoj županiji široj javnosti predstavljen prije 5 godina, a koliko je dobro primljen govori i podatak kako je nakon Vupika u Vukovaru osnovan i Bridge klub Barutana u Vinkovcima. Bridge u svijetu igra više od 200 milijuna ljudi, a mnogi smatraju kako je to najsavršenija i najinteresantnija igra koju je ljudski um izmislio. Osim toga, onaj tko igra Bridge nikad nije sam, jer za igru potrebno je najmanje 4. Najveće natjecanje ikad održano u svijetu bilo je ono u Nizozemskoj, kada se na stadionu Ajaxa okupilo više od 3000 parova iz cijelog svijeta, što je dovoljan pokazatelj popularnosti ovog sporta. Osnivanjem Bridge kluba Vupik u Vukovaru ovaj olimpijski sport privukao je veće zanimanje, pa je logičan nastavak bio daljnje širenje u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Krajem prošle godine tako je u Vinkovcima osnovan Bridge klub Barutana, koji je nedavno primljen i u Hrvatski Bridge savez, a njegovo izaslanstvo, na čijem je čelu bio dopredsjednik saveza Drago Diklić, nedavno je posjetilo prostorije vinkovačkog kluba. Moram kazati izuzetno, me veseli da evo još jedan klub na ovom našem prostoru i ja vjerujem da će biti vrlo uspješan po ovom članstvu koje sad ovdje, čini mi se, četvrtkom igre, tako? Klub u Vukovaru je izuzetno aktivan i ove godine će biti u 5. mjesecu već 5. ili 6. čini mi se čak internacionalni turnir. To nas kao Hrvatski Bridge savez veseli. Mi smo danas i poklonili novom klubu u Vinkovcima jedan kompletan set za 4 stola za pribora, za licitaciju i tako dalje, i karte, ono što treba. I ja se nadam da će i ovdje se s vremenom članstvo povećati, posebno kad se napravi još nekoliko tečajeva, da mlađi igrači dođu, da mlađi ljudi se zainteresiraju. Jer ja obično kažem, treba početi igrati Bridge ko mlad. Šta ćete raditi u 60-ima, ne? A kako ste zadovoljni, ovdje Bridge izgleda, dobro se razvija, kako je to na razini Hrvatske? Pa polako, znate, Bridge je jedan svjetski pokret i to se polako razvija. Evo, prekosutra otvaramo novi klub u Varaždinu. Ja bih volio, recimo, da svi veći gradovi imaju bar jedan Bridge klub. Tako sad razmišljamo da pronađemo isto zainteresirane u Osijeku, recimo Osijek je veliki grad, mogao bi imati ne samo jedan nego i više klubova. Povezuje li se Bridge sa mladima i kako ste zadovoljni sa članstvom mladim? Sve više i više mladih dolazi u Bridge. Na koncu mi smo uveli Bridge i u nekoliko škola, posebno matematičkih, i to kao fakultativni predmet. A i na koncu naši prvaci, najbolji bridžisti su, evo, mlade dvije djevojke koje su izvanredne i koje su u vrhu evropskog, pa mogu reći svjetskog bridža. I to naravno pokazuje da je ta mlađa generacija itekako se zainteresirala za bridž, a samim tim uvođenjem u škole, i to čak u neke niže škole, će, ja vjerujem, izrasti iz tih mladih ljudi jedna dobra Bridge generacija. Osnovali smo klub koncem 10. mjeseca. U Bridge savez Hrvatske smo primljeni u 1. mjesecu. Iza toga je išao prijem u savez športova grada Vinkovaca i županije Vukovarsko-srijemske. Nismo krenuli sa masovnošću, već smo krenuli sa kvalitetom članstva za početak. Imajući na umu da će nam trebati učitelji za masovnost koja dolazi. Znači, sa školom bi krenuli negdje u proljeće, sa Bridge školom, ja, u Vinkovcima. Koliko vam znači ova posjeta članova Hrvatskog Bridge saveza i ova donacija? Pa, znači nam. U svakom slučaju, ugodno iznenađenje, ili definitivno iznenađenje, pošto se juče najavio gospodin da će Diklić da će doći. Pa samo pažnja, jel, da se vodi računa o malim klubovima i novim klubovima. Ja moram napomenuti da smo mi jedan od 2 kluba uopće u dijelu gotovo cijele srednje i istočne Slavonije. Jer Bridge klubovi su masovniji u Dalmaciji, Zagrebima, ne znam, Zagrebačka županija ima negdje 4-5 klubova, a sve skupa u Hrvatskoj ima 23 kluba. Znači, srednja Slavonija, istočna Slavonija, samo Vupik Vukovar i Barutana Vinkovci.
Kakvi su vam planovi za omasovljenje ovog sporta? Evo, spomenuli ste sad prije ovoga možda ponovno uvođenje u škole kao što je to u Vukovaru. U planu je ići na jedan projekt uvođenja u dvije srednje škole. Bridža kao fakultativnog programa, odnosno izbornog predmeta. Ja se nadam da ćemo uspjeti, ne znam da li će biti to od ove jeseni, što ćemo pokušati, ali planiramo svakako od sljedeće.